Marin Držić naziv je mape na kojoj je radio pravi tim ljudi, istaknuje naš sugrađanin, veliki grafičar i likovni umjetnik. Ovo nije samo moj rad, tu krivo piše Luša Peko sam, to je jedna grupa ljudi radila od urednika Nikše Matića do Marina Ivanovića, do Luka Paljetka, Nedima Meca i onda konačno mene. Povod ovog događanja je obilježavanje 450. godišnjice smrti najvećeg hrvatskog komediografa Marina Držića. Ova grafičko-pjesnička mapa ima 33 lista, od kojih 12 listova pjesni Marina Držića, koje je za ovu prigodu osobno odabrao naš akademik gospar Luko Paljetak, i 12 grafika Lukše Peka. Medij grafičke mape vrlo rijedak. U Dubrovniku je zadnjih 30 godina napravljeno njih 6, uključujući i ovu od Peka. To je bibliofilsko izdanje zapravo i ovo je izdano samo 42 primjerka. Ova grafička mapa Lukše Peka sa pjesmama Marina Držića zapravo je omaž Držiću u njegovoj obljetničkoj godini, ali ne onog renesansnog života kako bismo mogli promisliti, dakle da se tematizira Držića i njegovo vrijeme, nego onaj Držićev svijet kojega je Držić izmislio da bi zapravo u njega pobjegao. Za sve posjetitelje koji žele biti dio ove priče, izložba se može pogledati do 1. studenog u domu Marina Držića.